Scena kao iz filma. Gigantski vlakovi koji se vijugaju planinskim padinama, lopatice vjetroturbina duge preko 60 metara koje prelaze poljske ceste, amfibijski bageri koji rade usred bijesnih rijeka i dizalice koje s preciznošću podižu stoljetne crkvene kupole. U ovom videu pokazat ću vam najnevjerojatnije strojeve na planetu, čelične divove koji prkose gravitaciji, logici i zakonima fizike. Od epskih prijevoza nemogućih tereta do inženjerskih čuda koja kao da su iz znanstvene fantastike. Pripremite se za zapanjujuće putovanje kroz svijet teških strojeva, gdje nemogućem treba malo više vremena da postane stvarnost. Spašavanje baštine. Dizalica koja je podigla stoljećnu kupolu u mirnom srcu Kozlova, malog češkog gradića koji se čini zamrznutim u vremenu, kupola stare crkve podiže se zahvaljujući modernoj tehnologiji, stvarajući trenutak jednako uzbudljiv koliko i zadivljujući. Nije riječ o novogradnji, već upravo suprotno. Riječ je o spašavanju. Kupola, koja je stoljećima krasila crkvu poput šešira od kamena i drveta, mora se obnoviti, a da bi se to učinilo, mora se prvi put u svojoj povijesti spustiti na tlo. Dizalica APB Plzeň AC200, čelični kolos na tračnicama, postavljena je u izuzetno skučenom prostoru, okružena starim kućama i uskim ulicama koje nisu bile projektirane za tako masivnu strukturu. Svaki pokret tima inženjera i radnika pomno je proračunat i koordiniran. Nema mjesta za pogreške. Kupola, arhitektonski element neprocjenjive vrijednosti, teži desetke tona, a njezina stoljećima stara struktura mogla bi se slomiti od bilo kakve nagle vibracije. Čelične sajle se polako zatežu, dizalica ispušta tiho hidraulično zujanje, a kupola se počinje dizati s neba kojem je pripadala generacijama. Susjedi promatraju u tišini, neki sa suzama u očima, svjesni da svjedoče povijesnom trenutku. To nije samo operacija podizanja, to je operacija spašavanja baštine koja zahtijeva maksimalnu koncentraciju kako bi se zaštitila sveta vrijednost ove povijesne ostavštine. Kad kupola sigurno sleti, bez ikakve štete, kolektivni uzdah olakšanja prožima trg. Tehnologija je omogućila ono što se činilo nemogućim, nježno vraćanje komadića neba na zemlju. Dizalo za brodove Ronquiers pola stoljeća, hidrauličko čudo. Više od 1000 km dalje, u Belgiji, u blizini grada Ronquiersa, nalazi se jedno od remek dijela hidrauličkog inženjerstva 20. stoljeća, dizalo za brodove Ronquiers. U funkciji od 1968. godine, ovaj sustav prkosi logici i gravitaciji više od pola stoljeća, omogućujući plovilima da svladaju visinsku razliku od 68 metara u kanalu Charleroi-Bruxelles. Da biste shvatili njegovu veličinu, zamislite da morate svladati visinsku razliku ekvivalentnu 20-katnici, ali ne putničkim dizalom, već teretnim brodovima težine 1000 tona. Ovaj sustav učinkovito zamjenjuje 14 tradicionalnih prevodnica koje bi putovanje učinile mnogo sporijim i kompliciranijim, pretvarajući ono što je nekada bila muka od nekoliko sati u putovanje od jedva pola sata. Njegova jedinstvena struktura uključuje 2 ogromna mobilna kontejnera, svaki težak 5200 tona kada je pun vode, koji se penju uzbrdo od 1,4 km. Zamislite 2 divovska olimpijska bazena kako se kreću gore dolje po tračnicama, prevozeći teretne brodove kao da su igračke u kadi. Zahvaljujući potpori od 236 čeličnih kotača, sustav postiže maksimalnu radnu brzinu od 1,2 metra u sekundi, demonstrirajući impresivan i učinkovit kapacitet podizanja za riječni prijevoz. Gledati brod kako ulazi u jedan od ovih kontejnera gotovo je nadrealno iskustvo. Brod polako klizi u gigantski spremnik za vodu, mirno plutajući dok se vrata zatvaraju iza njega. Zatim, bez da posada osjeti i najmanji pokret, cijela konstrukcija počinje se uspinjati uzbrdo, vučena čeličnim sajlama i skrivenim protuutezima. Krajolik se polako otkriva ispod njih. Drveće postaje manje, ceste se udaljavaju, gradovi postaju samo modeli. Kad stignu do vrha, otvori se i brod nastavlja svoje putovanje kao da se ništa nije dogodilo. Inženjersko čudo koje neumorno radi više od pola stoljeća, 24 sata dnevno, 365 dana u godini, prkoseći protoku vremena s istom pouzdanošću kao i prvog dana. Amfibija Bagger Cat 320 radi na najdužoj rijeci u Norveškoj,
Iz belgijskih kanala sada putujemo u sjevernu Europu, do rijeke Glomma, najduže rijeke u Norveškoj, gdje se turbulentne vode s planina slijevaju u Oslo fjord. Ovdje na dijelu radi stroj koji kao da je iz znanstveno-fantastičnog filma, amfibijski bager Cat 320. Ovo nije običan bager, to je bager koji može plivati. Zaboravite sve što znate o teškim strojevima vezanim za suho, jer se ova čelična zvijer kreće kroz vodu istom lakoćom kao i njezini pandani na asfaltu. Zahvaljujući svom posebnom plutajućem sustavu, sastavljenom od pontona i vodone propusne strukture koja ga drži na površini čak i u najjačim strujama, stroj od 25 tona klizi preko rijeke poput broda, ali snagom bagera. Njegova hidraulična ruka uranja u vodu, dosežući korito rijeke duboko nekoliko metara i izvlači tone sedimenta koji bi inače ometao plovidbu ili povećao rizik od poplava. Njegova misija na rijeci Glomma jednako je važna koliko i opasna. Jaružanje korita kako bi se kanal održao plovnim i ojačala zaštita od poplava u regiji gdje proljetno topljenje snijega može pretvoriti rijeke u bijesne bujice. Svaki put kada je stroj djelomično uronjen u turbulentne vode, od operatera zahtijeva visoku razinu vještine i preciznosti. Struje čiji se intenzitet mijenja ovisno o dobu godine, promjene riječnog korita koje se mijenjaju metar po metar i prisutnost potopljenog kamenja koje bi moglo oštetiti plutajući sustav čine svaki dan izazovom. Ali Cat 320 Amphibious dizajniran je upravo za to. Njegovi senzori stalno prate stabilnost, prilagođavajući uzgon pontona kako bi održao ravnotežu. Njegova ruka kreće se pod vodom istom snagom kao i na kopnu, zahvaljujući zatvorenom hidrauličkom sustavu koji spriječava ulazak vode. Kada mu je radni dan završen, bager izlazi iz rijeke poput pretpovijesnog čudovišta, voda šiklja iz njegove konstrukcije i kreće se uz obalu do sljedećeg radnog mjesta. To je živi dokaz da teški strojevi ne moraju biti ograničeni na suho tlo. Mogu osvojiti i rijeke. Smrtonosna kombinacija Terex RH30 i X-Centric Reaper X R80. Ako postoji jedno mjesto gdje stijena pokazuje svoju najtvrđu stranu, to je kamenolom. A ako postoji kombinacija osmišljena da ukroti tu žilavost, to su Terex RH30 bager i X-Centric Reaper X R80. Kada se ovaj snažni 30-tonski bager upari s riperom, sve se mijenja u kamenolomu. Ova kombinacija je pravo super oružje za rušenje, dinamičan dvojac koji je revolucionirao razbijanje stijena diljem svijeta. Težak preko 10 tona, XR80 ne udara u stijenu kao konvencionalni čekić. To bi bilo prejednostavno, preneučinkovito. Umjesto toga, generira visokofrekventne ekscentrične vibracije koje lome stijenu iznutra, kao da je kidaju iznutra nevidljivom silom. Kao da milijuni sitnih potresa koncentriranih u jednoj točki implodiraju kamen iz njegovih vrlo molekularnih pukotina. Sada se čak i najtvrđi slojevi stijena kidaju u minutama bez jedne eksplozije, bez dozvola, bez rizika, bez zaglušujuće buke dinamita. Ova kombinacija ne samo da umnožava produktivnost rušenja za 2 do 5 puta u usporedbi s tradicionalnim metodama, već i smanjuje troškove, buku i rizike. U kamenolomima gdje su eksplozije nekada odjekivale, upozoravajući susjede kilometrima daleko, sada se može čuti samo stalna buka bagera i duboko zujanje ripera. Operateri mogu raditi s preciznošću, uklanjajući stijenu na točnim mjestima gdje je potrebna, bez oštećenja okolnog materijala, bez rasipanja truda i bez ugrožavanja bilo koga. To je evolucija rušenja, tehnologija koja čini najsurovije uvjete učinkovitijima i sigurnijima nego ikad prije. Gledati Terex RH30 s pričvršćenim X R80 je kao gledati boksača s rukavicom za snažnu ruku. Svaki udarac je odlučujući, svaki napad smrtonosan za stijenu. Rudarska zvijer Hydromec HMK 390 LCHD, impozantna u Irskoj. Mijenjamo krajolik, ali ne i intenzitet. U kamenolomima Dowling u Irskoj, gdje se smaragdno-zelena boja krajolika suprotstavlja sivoj boji vapnenca, pojavila se prava čelična zvijer. Hydromec HMK 390 LCHD. Ovaj stroj na prvi pogled izaziva poštovanje. Njegova robusna struktura, duga i stabilna šasija te zapanjujuća snaga čine ga neospornom kraljicom kamenoloma. To nije stroj za manje poslove.
To je stroj dizajniran da zagrize u stijenu i ne pusti je dok je potpuno ne razbije. Motor s preko 270 konjskih snaga pokreće njegov napredni hidraulički sustav, glatko upravljajući granom, rukom za jutovar i Miller groundbreaking žlicom. Svaki pokret je gladak, ali čvrst, precizan, ali snažan. Težak gotovo 40 tona i s kapacitetom žlice od 2,5 kubičnih metara, HMK 390 napada kamenje kao da ga ništa ne može zaustaviti. Njegova žlica zabija se u stijenu ogromnom silom, raznoseći tone materijala svakim prolazom. Tlo podrhtava dok gusjenice prijanjaju uz teren, pokrećući stroj naprijed. Tup udar metala o kamen je zaglušujući, ali unutar zvučno izolirane, klimatizirane kabine, operater radi s mirom nekoga tko upravlja produžetkom vlastitog tijela. Čak i na najtežem terenu, gdje bi drugi strojevi počeli pokazivati znakove umora, gdje bi se motori pregrijavali ili bi hidraulički sustavi gubili tlak, HMK 390 održava dosljedne performanse. Njegovi inženjeri su ga dizajnirali da neumorno radi u najekstremnijim uvjetima, i to je upravo ono što radi. Dan za danom, tjedan za tjednom, irska zvijer nastavlja raznositi kamen, dokazujući zašto se smatra nepobjedivim strojem u rudarskoj industriji. Operateri ga opisuju sa mješavinom poštovanja i divljenja. To je stroj koji nikada ne odustaje, koji uvijek zahtijeva više, koji čini da najteži posao izgleda rutinski. A kada radni dan završi i motor se ugasi, tišina koju ostavlja za sobom gotovo je jednako impozantna kao i njegova rika. Bušilica Atlas, Copco D65, ratnik za stijenu. Na velikim projektima, kada kamen tvrd poput čelika blokira put, kada eksploziv nije opcija ili kada je preciznost važnija od grube sile, bušilica Atlas Copco D65 stupa u akciju poput pravog ratnika. Ovaj stroj ne želi uništiti. On želi prokrčiti put, bušeći kroz kamen strpljenjem kipara i snagom titana. S udarnom snagom do 65 džula i brzinom između 1300 i 1500 udaraca u minuti, D65 brzo i precizno probija čvrstu stijenu. Svaki udarac je poput udarca čekića diva, ali koncentriran na vrhu veličine jedva novčića. Opremljen bušilicom koju pokreće komprimirani zrak ili hidraulički sustav, zajedno s ultra oštrim svrdlom od wolframovog karbida, ovaj stroj nije samo snažan, već i izuzetno izdržljiv. Svrdlo se vrti velikom brzinom dok udara, drobeći stijenu u fine čestice koje se izbacuju komprimiranim zrakom, ostavljajući savršeno cilindričnu rupu. Bilo da se radi o dubokim rudnicima gdje bi temperatura i vlažnost testirali bilo koju opremu, ili u skučenim građevinskim prostorima, gdje je upravljivost jednako važna kao i snaga, D65 obavlja svoju misiju s uistinu impresivnom brzinom i preciznošću. Operateri ga vode osjetljivim džojsticima, osjećajući tvrdoću stijene vibracijama, podešavajući pritisak i brzinu udaranja u stvarnom vremenu. Kada svrdlo izađe na drugu stranu, probivši metre čvrste stijene, osjećaj postignuća je neopisiv. D65 je obavio svoj posao, utrvši put eksplozivima, sidrima i temeljima. To je stroj dizajniran da nikada nestane, da nastavi bušiti dok stijena ne popusti. A stijena se, prije ili kasnije, uvijek predaje ratniku od čelika. Spremnik za vodu od 85 tona. Trodnevna Švicarska. Odiseja. Putovanje, jednako izazovno koliko i spektakularno, odvijalo se na cestama Švicarske kada je tvrtka Egli Transport AG uspješno prevezla spremnik za vodu od 85 tona za zadrugu za pitku vodu u Murvau. Zamislite čelični blok veličine male kuće, kakav se obično postavlja visoko na brdima za opskrbu vodom cijelih gradova, koji se polako kreće uskim cestama, savladavajući nemoguće zavoje i strme uspone, koji bi testirali čak i najiskusnijeg vozača. Tim od 15 inženjera, zajedno s prikolicom s 12 osovina i dizalicom Liebherr LTM 1300 nosivosti do 300 tona, trebao je puna 3 dana da prijeđu 45 km neravnog terena između početne točke i konačnog odredišta. 3 dana za prijeći udaljenost koju običan automobil prijeđe za manje od sat vremena. Ali kada vaš teret teži isto kao 50 obiteljskih automobila složenih jedan na drugi, vrijeme se mjeri drugačije. Svaki kilometar bio je pobjeda, svaka osvojena krivina razlog za slavlje.
Najimpresivniji dio cijele operacije dogodio se kada je konvoj stigao do najopasnijih zavoja rute. Kako bi prošli kroz ovaj ogromni blok čelika, vlasti su morale zatvoriti 2 ceste na 8 sati, preusmjeravajući sav promet s tog područja. 8 sati tijekom kojih su lokalni vozači morali pronaći alternativne rute, tijekom kojih je bio narušen mir obližnjih gradova, sve kako bi čelični div mogao napredovati nekoliko metara. Inženjeri s nacrtima u rukama i radiostanicama spremnima vodili su vozača preciznim uputama. Malo lijevo, sada ravno naprijed, pazi na taj stup. Tank, obješen na prikolici s 12 osovina, činilo se kao da lebdi u zraku dok je prelazio prepreke. Svaki pokret bio je pažljivo planiran, svaki zaokret izračunat u milimetar, kako bi se jamčila maksimalna sigurnost. Konačno, nakon 72 sata neprekidne napetosti, tanker je stigao na odredište neoštećen, spreman ispuniti svoju funkciju opskrbe pitkom vodom stotinama domova. Moderna odiseja koja pokazuje da, uz pravilno planiranje i preciznu tehnologiju, nijedan teret nije nemoguć, nijedan put nepremostiv. Rovokopač Tesmec 1675, 135 tona izazovan za planine. Izvanredan događaj u svijetu ultrateškog prijevoza dogodio se kada je rovokopač Tesmec 1675, pravi čelični div težak 135 tona, uspješno prevezen preko izuzetno zahtjevnog planinskog terena. Ovaj stroj, dizajniran za kopanje rovova u najtvrđem tlu, za rezanje stijena poput maslaca, morao je sam postati teret da bi stigao do svog radnog mjesta. Takav je paradoks megastrojeva. Prije nego što mogu raditi, moraju se prevesti, a što su veći, to je početni prijevoz složeniji. Tvrtka Fasulas Heavy Transports obavila je operaciju koristeći kamion MAN TG A41.660, cestovnog diva dovoljno snažnog da preveze takvu težinu, zajedno sa specijaliziranom 7-osovinskom Goldhofer hidrauličnom prikolicom. Ova prikolica nije obična prikolica. Svaka njezina osovina može se okretati neovisno, a hidraulički sustav ravnomjerno raspoređuje težinu tereta kako bi se izbjeglo oštećenje asfalta ili prekoračenje ograničenja mosta. Putovanje je započelo na 1000 metara nadmorske visine i prešlo je udaljenost od 80 km. 80 km planinskih cesta, s uskim zavojima koji su prisiljavali konvoj da se kreće puževom brzinom, ponekad manje od 5 km na sat. Zavoji su bili toliko oštri da je prikolica morala izvoditi složene manevre, krećući se naprijed natrag nekoliko puta kako bi postigla ispravan kut. Vozila za pratnju kretala su se naprijed kako bi zaustavila promet na svakom prijelazu, svakom raskrižju, svakom uskom dijelu. Sigurnost i učinkovitost prijevoza u svakom je trenutku osiguravao tim tehničara koji je pratio svaku osovinu, svaki kotač, svaki pokret putem ekrana ugrađenih u pomoćna vozila. Kada je Tesmec konačno stigao na svoje odredište, spreman uhvatiti se u koštac sa stijenom za koju je dizajniran, transportni tim mogao je odahnuti. Cesta je ukrotila zvijer, ali na kraju je cesta popustila. Još jednom je logistika trijumfirala nad terenom. Lopatice vjetroturna od 63,5 metra, putovanje u budućnost u Poljskoj. Impresivno je vidjeti ogromne lopatice vjetroturbina koje se prevoze do svojih odredišta u Poljskoj. To nije samo tehnički izazov, već i priča o budućnosti obnovljivih izvora energije koji dobivaju na zamahu u toj srednjoeuropskoj zemlji. Svaka lopatica, dugačka 63,5 metra, duža je od nogometnog igrališta i teška nekoliko tona. Njihov prijevoz nije samo utovar u kamion i odvoz. To je operacija koja zahtijeva milimetarsku preciznost i tjedne planiranja. Tag Transport omogućio je ovaj izvanredan podvig premještanjem 3 ovih lopatica preko 70 km od Estresela do Seopolskije. Svaka lopatica, izrađena od kompozitnih materijala kako bi bila što lakša, a opet dovoljno jaka da izdrži vjetrove uraganske jačine, također je izuzetno krhka tijekom transporta. Prekomjerne vibracije, udarac, pogrešan potez i lopatica bi se mogla slomiti, uništavajući komponentu koja košta 100.000 eura. Konvoji su se kretali brzinom hoda, s vozilima pratnje ispred kako bi zaustavili promet na svakom raskrižju. Lopatice, koje su držale posebne strukture koje su im omogućavale orijentaciju u zavojima, lagano su se njihale na vjetru poput krila usnulog diva.
U najužim dijelovima, gdje se cesta smanjivala na tek nešto više od staze, vozači su morali manevrirati s opsesivnom preciznošću. Ponekad bi se pomaknuli naprijed nekoliko metara, zatim natrag, pa opet naprijed, podešavajući kut centimetar po centimetar kako vrh lopatice ne bi udario u drvo ili dalekovod. Konačno, nakon sati napetosti, lopatice su stigle na svoje odredište, spremne da se podignu na vrh tornjeva vjetroturbina i počnu proizvoditi čistu energiju. Epsko putovanje za skupinu glazbenika koji će sljedećih 20 godina neumorno provesti na turnejama, pretvarajući vjetar u električnu energiju za tisuće domova. Posljednje putovanje, Tupoleva. Tu 154, zbogom 400 km. Prava legenda zraka krenula je na svoje posljednje putovanje kopnom. Tupoljev Tu-154, taj kultni tromotorni zrakoplov koji je desetljećima bio okosnica komercijalnog i vojnog zrakoplovstva u istočnom bloku, a koji je nekoć prevozio češkog predsjednika Václava Havela, završio je svoje posljednje putovanje iz vojne zračne baze Prag-Kbely do muzeja Kunovice. Ruta duga gotovo 400 km privukla je pozornost tisuća ljudi koji su se postrojili uz ceste kako bi promatrali prolazak diva čehoslovačkog zrakoplovstva. Tvrtka Universal Transport, nakon više od godinu dana priprema, organizirala je prijevoz kao da se radi o velikoj vojnoj operaciji. I s pravom, rastavljanje i prijevoz zrakoplova dugog 40 metara i teškog 25 tona zahtijeva pomno planiranje. Krila, motori i trup rastavljeni su s kirurškom preciznošću, svaki vijak označen, svaki kabel odspojen prema strogom protokolu. Zatim je svaki dio postavljen na posebne kamione, osiguran remenima sposobnim izdržati svako pomicanje. Trup zrakoplova bez krila nalikovao je velikoj srebrnoj ribi koja se polako kreće autocestama, praćena desecima vozila. Na mostovima i nad vožnjacima ljudi su se naginjali kako bi fotografirali povijesni trenutak. Stariji su se sjećali kako su u mladosti, kada je letenje još uvijek bila privilegija i misterij, vidjeli isti taj avion kako leti nebom. Tupoljev više nikada neće poletjeti, nikada više neće krasiti oblake, ali ovo putovanje označilo je značajnu prekretnicu u povijesti čehoslovačkog zrakoplovstva i u sjećanjima onih koji su ga desetljećima vidjeli kako leti. Posljednji let koji je lagano letio iznad tla, za diva koji je zaslužio dostojanstven oproštaj. 52 metra kemijska kolona, precizni manevri u Češkoj. Prijevoz 52-metarske kemijske kolone bio je poseban projekt koji se odlikovao uključivanjem stručnjaka i korištenjem najsuvremenije opreme. Universal Transport Prague, tvrtka s desetljećima iskustva u rukovanju prevelikim teretima, koristila je konvoj višeosovinskih prikolica s neovisnim upravljanjem na svakom kotaču. Ova tehnologija, koja izgleda kao da je izravno iz svemirske letjelice, omogućuje svakom kotaču da se autonomno okreće, pružajući iznimnu upravljivost u uskim zavojima i složenom terenu. Kolona, kolosalna cilindrična čelična konstrukcija, namijenjena kemijskom postrojenju, polako se kretala sporednim cestama, zaobilazeći stupove, prometne znakove i zgrade koje su se činile namjernima da joj blokiraju put. U najužim zavojima, gdje radijus okretanja nije bio dovoljan za konvencionalno vozilo, prikolice su se artikulirale poput gusjenica, a stražnji kotači su se okretali u suprotnom smjeru od prednjih kako bi se smanjio potreban kut. Bilo je to kao gledati pretpovijesnu životinju koja trza repom radi ravnoteže. Kombinacija iskusnog tima vozača, od kojih neki imaju preko 20 godina iskustva u ovoj vrsti operacija, i napredne tehnologije vozila sa senzorima i kamerama na svakoj kritičnoj točki, pretvorila je naizgled nemoguć zadatak u izvršenu misiju. Konvoj je stigao na odredište bez jedne ogrebotine, potvrđujući sposobnost tvrtke Universal Transport u rukovanju prevelikim teretima. Još jedna pobjeda logistike nad geografijom. Konvoj za Pančevo. 2 velike kolone prelaze granice. Ostat ćete bez daha nevjerojatnim putovanjem nosreti Special Transporta u Pančevo, Srbija. Konvoj od 11 vozila krenuo je iz tvornice u Češkoj Republici prema luci Bratislava, započinjući misiju prijevoza gigantske kemijske opreme u šećeranu u Pančevu. Ali ovo nije bio običan prijevoz. Zamislite 2 kolosalne kemijske kolone, jednu visoku 55 metara i tešku 156 tona, drugu visoku 53 metra i tešku 120 tona, postavljene na posebne THP prikolice s Goldhofer okretnim platformama. Ove okretne platforme omogućuju orijentaciju tereta u zavojima
bez potrebe za okretanjem cijelog konvoja, drastično smanjujući prostor potreban za manevriranje. Sve su to vukle prave mehaničke zvijeri poput Mercedes-Benz Aroxa, Actrosa i MAN kamiona, ukupne težine konvoja od 216 tona. Nesumnjivo, prava parada impozantnih strojeva privlačila je pažnju gdje god je išla. Prijevoz, koji je Heavy Load izvršio iz Češke u Slovačku, bio je projekt pun izazova. Teret, podijeljen u dva dijela od 57 i 45 tona, zahtijevao je visoko profesionalno planiranje i izvršenje. Zbog svojih ogromnih dimenzija i težine, ruta je zahtijevala posebne dozvole od svake zemlje, regije i općine kroz koju je prolazila. Lokalne vlasti morale su odobriti svaki kilometar, svaku krivinu, svaki most. Na nekim mjestima bilo je potrebno privremeno ojačati konstrukcije kako bi se osiguralo da mogu izdržati težinu. Ova vrsta operacije postavlja temelje za tvrtke da u budućnosti nastave razvijati specijalizirana transportna rješenja. Svako uspješno putovanje je naučena lekcija, još jedno znanje koje će omogućiti da sljedeći teret, možda čak i veći, također stigne na svoje odredište. Mamut njemačke vojske, SLT Mammoth, NATO-ova čelična ruka. Izgledajući poput prave oklopne zvijeri, SLT Mamut je najmoćnije vučno vozilo njemačke vojske. To nije prosječan kamion. To je tvrđava na kotačima dizajnirana za vrlo specifičnu misiju, premještanje NATO-ovih najtežih tenkova gdje god su potrebni. Opremljen motorom od 680 konjskih snaga, može vući prikolice koje prevoze tenkove Leopard 2 ili Puma težine do 70 tona. Ali Mamut je više od same sirove snage. Ima vitlo od 20 tona za hitne operacije, sposobno izvući bilo koje zaglavljeno vozilo iz blata, čak i drugi Mamut ako je potrebno. Njegova klimatizirana kabina s ergonomskim sjedalima osigurava udobnost posade čak i na najdužim misijama, koje mogu trajati danima prelazeći pola Europe. Komunikacijski i navigacijski sustavi isti su kao oni koji se koriste na tenkovima koje prevozi, što omogućuje besprijekornu integraciju s borbenim jedinicama. SLT Mamut nije samo vozilo. To je čelična ruka koja omogućuje oružanim snagama premještanje borbenih divova, pružajući tihu podršku nakon svake misije. Bez nje, najteži tenkovi bili bi ograničeni na blizinu svojih baza, ne bi se mogli brzo rasporediti tamo gdje su potrebni. Vidjeti ga kako napreduje autocestom s tenkom Leopard 2 u pratnji slika je koja izaziva poštovanje. Rika njegovog motora, težina tereta, samopouzdanje s kojim se kreće, sve u vezi s njim govori o snazi, sposobnostima i inženjerstvu dovedenom do krajnjih granica kako bi služio obrani nacije. Vlak koji izgleda poput zmije. Cajon prijevoz u Kaliforniji. Scena kao iz filma. Gigantski vlak klizi niz planinsku padinu poput čelične zmije, beskrajno se vijugajući uz planinu. Cajon prijevoj u Kaliforniji povezuje dolinu Victor s regijom San Bernardino i jedna je od najspektakularnijih i najprometnijih željezničkih pruga u Sjedinjenim Državama. Ovdje se dva željeznička diva, BNSF i Union Pacific, natječu u operacijama koje pokrivaju stotine metara s naizgled beskrajnim teretnim vlakovima. Na ovom strmom, vijugavom terenu, na nadmorskoj visini od preko 1000 metara, svako putovanje je prava bitka protiv gravitacije i neukročene divljine. Lokomotive, često nekoliko odjednom, urlaju od napora dok guraju i vuku naizgled beskrajne redove teretnih vagona. Vlakovi, s više od 100 vagona, polako se uspinju uz padine, a ispušni plinovi njihovih dizelskih motora miješaju se s oštrim planinskim zrakom. I kao da to nije dovoljno, sve postaje još intenzivnije kada vojni vlakovi stignu natovareni teškom opremom iz obližnje tvrđave Fort Irwin. Tenkovi, oklopna vozila, topništvo. Sve putuje na vagonima s platformom, a čuvaju ih vojnici koji paze na teret. Tračnice, uklesane u planinsku stijenu, prijanjaju uz obronak poput ograde balkona obješenog nad prazninom. Ispod se dolina proteže kilometrima, iznad se čini da je nebo nadohvat ruke. Željeznica u svom najboljem izdanju, gdje inženjerstvo i priroda vode svakodnevnu bitku i gdje čovječanstvo još jednom pokazuje svoju sposobnost osvajanja najneprijateljskijeg terena. Kamion za Kiper, KAT 793F, 250 tona pod mjesecom u Slovačkoj. Prijevoz rudarskog kipera. Caterpillar 793F u Slovačkoj bio je prava demonstracija sposobnosti u logistici ultrateškog prijevoza.
Težak 250 tona i visok gotovo 6 metara, bio je to jedna od najsloženijih operacija ikada poduzetih u regiji. Ovaj žuti div, dizajniran za prijevoz rude u najvećim svjetskim površinskim kopovima, morao se prevoziti konvencionalnim cestama, zadatak za koji nije bio dizajniran. Operacija je zahtijevala preciznu koordinaciju između specijaliziranih vozača, višeosnog hidrauličkog sustava vuče i pratećih vozila. Operacija je provedena noću kako bi se smanjili poremećaji u prometu i povećala sigurnost. Pod mjesečinom konvoj je nalikovao povorci usnulih divova koji se prikriveno kreću. Teren, sa svojim oštrim zavojima, strmim usponima i promjenjivim vremenskim uvjetima, dodatno je otežao ovo izazovno putovanje. Na nekim dijelovima cesta je bila jedva dovoljno široka za konvoj, a gume prikolice bile su samo nekoliko centimetara od ruba asfalta. Planinski prijevoji prisilili su ih da još više smanje brzinu, uz urlanje motora na usponima i zviždanje kočnica na nizbrdicama. Žuti div polako je napredovao pod mjesečinom, u pratnji 10-ak vozila koja su nadzirala svako raskrižje, svaki prijelaz, svaku potencijalnu prepreku. Kad je sunce izašlo, nakon napete noći manevriranja, Caterpillar je bio na svom odredištu, spreman za početak radova u rudniku. Noćna operacija kojoj je malo tko svjedočio, ali koja će ući u povijest slovačke logistike kao prekretnica u prometnom inženjerstvu. Vidjeli smo dizalice kako podižu povijest delikatnošću kirurga, bagere kako plivaju u bijesnim rijekama, bušilice koje lome stijene s nemogućim vibracijama i transportna vozila koja prkose logici pomičući terete veće od cesta kojima putuju. Svaka od ovih operacija svjedoči o ljudskoj sposobnosti da prevlada granice, da zamisli rješenja tamo gdje drugi vide samo probleme, da gradi, premješta i podiže stvari koje su se činile nemogućima.